Ako si mislio da je Dora istraživačica bila samo emisija stvorena za obrazovanje djece, potpuno si u krivu. Dora istraživačica je inspirirana izuzetno tragičnom pričom o jednoj latino djevojčici koja je prošla kroz pakao. Ako želiš čuti pravu i tužnu priču o Dori istraživačici, pripremi se, jer nakon ovog videa više nikada nećeš gledati Doru isto. Sve je počelo u mladosti tvorca Dore istraživačice Chrisa Gifforda. Dok je tek počinjao studirati komunikacije na sveučilištu, imao je studentsku praksu dokumentiranja nekih priča koje je mogao pronaći u novinama. I nakon što je pretražio razne izvore, privukla mu je pažnju jedna posebna priča. Priča o djevojčici imigrantici koja je izgubila život. Chris je bio toliko zaintrigiran da sazna što se dogodilo toj djevojčici, da je odmah otišao u internat u kojem su držali tu djevojčicu. Prije tragedije, kada je stigao i pitao za tu djevojku, Chris je bio potpuno iznenađen. Odgovorni su mu ispričali priču o toj djevojčici, rekavši da se radi o imigrantici po imenu Dora. Djevojčica je živjela s bakom u Meksiku, imala je oca koji je prešao u Sjedinjene Države i stalno se javljao. Govorio je Dori da će uskoro poslati po nju kako bi se napokon ponovno okupili i imali bolji život. Taj dan je napokon došao. Dorin otac se dogovorio sa svojim bratom, odnosno Dorinim ujakom, da zajedno krenu i prijeđu u Sjedinjene Države. Ali Dora se jako bojala. Njezin otac joj je pričao priče o tome kako je on prelazio i koliko to može biti teško. Ali da se Dora ne bi bojala, rekao joj je da se ne brine, da sve gleda kao avanturu ili putovanje unutar igre. Dora je stalno pitala, što ako se izgubim, tata? Zbog toga joj je tata pokušao opisati nekoliko lokacija i orijentira kako se Dora ne bi izgubila i bila bi mirnija. Nekoliko tjedana kasnije došao je dan, Dora se oprostila od bake i pripremila ruksak s kartom koju joj je tata opisao. Dora se cijelim putem osjećala preplavljeno i uplašeno zbog mogućih događaja. Srećom, išla je zajedno sa svojim ujakom i rođakom Diegom, kojemu su, kako je Dora ispričala, jako voljele životinje i sanjao je o tome da radi u zoološkom vrtu Central Parka. Diego je pokušao smiriti Doru uvjeravajući je da će sve biti u redu. Zbog toga joj je poklonio plišanu igračku ružičastog majmuna, jer je Diego nosio nekoliko igračaka životinja, ali mu je najdraži bio jaguar. Unatoč Diegovim pokušajima da Dora bude dobro, sve se promijenilo u tren oka. One noći kada su napokon trebali prijeći preko pustinje, presreli su ih brojni imigracijski agenti, što je izazvalo paniku i svi su počeli bježati u različitim smjerovima. Dora nije znala što se događa, ali je također počela trčati bez cilja. Kad je shvatila, njezin ujak, rođak Diego i svi ostali ljudi su nestali. Dora je cijelu tragičnu noć provela u strahu i suzama, čekajući svitanje da vidi hoće li se ujak i Diego vratiti, no to se nije dogodilo. Sutradan su Doru pronašli agenti i odveli je u imigracijski centar. Tražili su njezinu obitelj, ali su među stvarima našli samo ruksak ružičastog majmuna i kartu. S nekoliko ruta koje zapravo nisu vodile nikamo. Kada su razgovarali s Dorom, ona im je samo rekla da želi vidjeti svog tatu. Nažalost, Dorinog oca nikada nisu pronašli, a nitko nije došao po djevojčicu. A to zato što je Dorin tata saznao iz vijesti da su tijela nekoliko imigranata pronađena u pustinji upravo dan nakon što su planirali krenuti. Imena Cuauhtémoc Martinez i Diego Martinez su bila spomenuta. Zato je za Dorinog oca to bio jasan znak da je i njegova kći također umrla. Budući da nije bila preuzeta, bilo je nemoguće vratiti Doru u Meksiko. Nisu imali jasnu lokaciju niti kontakt s obitelji, pa su je morali odvesti u internat. Dora je u internatu bila zlostavljana i osuđivana zbog nacionalnosti jer nije znala engleski. Jedino što je Dora željela bilo je pronaći svog oca, zbog čega je stalno plakala u internatu. Jednog dana, nakon brojnih zlostavljanja, Dora je učinila sve da pobjegne i pronađe oca. Ali nažalost 5 dana kasnije Dora je ponovno pronađena u pustinji, ali ovaj put bez života.
Jedino što se moglo spasiti od nje bili su njezin ruksak, njezina karta i ona lutka koju joj je poklonio njezin rođak. Dora je napravila posljednji pokušaj da pronađe svog tatu, ali zbog teških vremenskih uvjeta, nedostatka smjera i malo iskustva koje je imala, Dora to nije uspjela. Nakon što je čuo ovu tragičnu priču, Chris je dobio inspiraciju da je na kreativan način dokumentira kroz priče o Dorinim avanturama. To je učinio prvenstveno zato što je vjerovao da nije bilo prepreka u komunikaciji ili tog rasizma, možda bi Dora još uvijek bila živa. I možda bi tada također mogla pronaći svog oca. Ova emisija nije tipična dječja emisija za zabavu s edukativnim elementom koji nekima može izgledati besmisleno. Chris se trudio da svaka epizoda koristi djeci ili odraslima, koji prolaze kroz situacije gdje im ta komunikacija može značajno pomoći, pa čak i spasiti život. Priča se da su Dorine stvari jednostavno bačene u smeće. Neki vjeruju da je njezin otac saznao za Dorinu smrt i došao po njezine stvari kako je ne bi zaboravio. Nakon ove tragične priče, Chris je ustrajno radio dok nije stvorio animiranu seriju u čast sjećanju na ovu djevojčicu. Otkako je serija prikazana, mnogima se toliko svidjela da se emitira već više od 2 desetljeća. I na neki način serija o Dori pomogla je podići svijest ljudi diljem svijeta o hispanskoj kulturi. Prijatelji, ponekad najnevinije priče skrivaju najteže istine. Dora, koja je nekada bila djevojčica puna nade, na kraju je postala simbol svih onih koji sanjaju o boljem životu Dora. Njezin duh živi u svakoj avanturi programa, podsjećajući da čak i na najmračnijim putevima postoji iskra svjetlosti. Možda su zato milijuni ljudi odrasli uz nju, a da nisu znali da se iza njezinih pjesama i osmijeha krije priča o gubitku. Ljubav i hrabrost, priča koja zaslužuje biti zapamćena, a ne samo prikazana na televiziji. Što mislite o tužnoj priči Dore, istraživačice? Želite li čuti priču o drugom liku? Čitat ćemo komentare